Pozdrav ljudi i dobrodošli u unboxing i review Razer Krakena. Evo ovdje možete vidjeti neke od featuresa koje slušalice nose. Da, proći ćemo to uglavnom kasnije malo, no ovdje možete vidjeti na engleskom šta sve piše u vezi ti kao slušalice, da su onak za te kapove, da su zatvoreni, znači idu vam skroz preko uha i onako dobro ćete se osjećati na njima, vrlo su ugodne. Ovdje sa strane isto piše nešto u vezi mikrofona, da su puno ulagali u taj zvuk i audio i mikrofon i sve to, da isto da su vrlo ugodne za gejmanje i tokom dugog perioda. Ovdje na drugoj strani, to jest sad imamo prednju stranu, ništa posebno, to ste već vidjeli, no na ovoj strani vidimo isto Kraken 7.1 koje imaju nešto bolji mikrofon i onako, mislim, malo puno bolji mikrofon, nešto veće drivere, malo su teže, a isto tako performance im je bolji i veći, kako bi rekli, no ove Razer Kraken su više nego dovoljne. Naravno, ovdje su tehničke specifikacije, vidite drivere su 32 mm frekvencije, ne znam, duljinu kabla koja je 2 m, ne znam, uglavnom zlatom je obložen konekcija, USB konektor je zlatom obložen i da, vidite tu sve te, možete slobodno pauzirati video, vratiti se i pročitati. Ovdje su system requirements, radi na PC-u, na Windowsima svima, u biti PlayStationu, Xboxu, uglavnom svemu što ima USB port. Pa evo ga, idemo na pravi unboxing i ovdje imam svoju vrijednu GoPro kamericu na glavi. Kvaliteta videa bi trebala biti nešto bolja. No, evo ga, tu je kutija. Vidjeli ste većinu što piše na kutiji. Sada ćemo je, jednostavno ćemo je otvoriti. Otvara se sa stražne strane, morate odlijepiti kao ovu naljepnicu ili nešto tako. Ovo biti kao plastiku. I onda će vam se, tu su kao dva čička, čičak trake. I onda će vam se ovako prednja strana skroz otvoriti, otkrivajući slušalice. Slušalice su vrlo lijepo dizajnirane, jednostavne i onako na prvi pogled moderne, onako rekao bi. Ovdje imamo malo papira, u biti na hrvatskom piše kako koristiti slušalice i kako u biti uspostaviti kontakt. No, u biti to sve većina zna. Ovdje imamo Razerove kao uputstva i onako isto sve, samo isto sve samo na engleskom, tako da isto to vam ne treba, naravno možete vi to čitat. I ovdje je glavna nagrada, slušalice, pridržavaju ih dvije gumene, kao dvije gumena priključka koja morate odmaknuti, ili kako bi rekao, to nije očarafiti nego spojiti, i onda ih možete izvući. Tu vam je mikrofon sa desne strane i imate ovaj fora zeleni Razer 2 m dugi kabel. I evo sad ih imam već par sati, nosim ih trenutno i imaju vrlo, vrlo su ugodne i lagane za nositi zapravo. Ovo je taj USB kabel koji je obložen zlatom, navodno pomaže u connectivity, no ovo su slušalice, možete ih onako gore dolje mijenjati, tako da vam jako lijepo sjednu na glavu, visinu možete mijenjati, to sam mislio. Nove cups ili ti ear cups su vrlo mekane. Ovdje vidite taj mikrofon i da, evo vidite, mogu se čak malo i rotirati, tako da vam bolje prijanjaju uz uho. I vidite, ovo je ta, mislim da je to koža ili nešto tako, ali vrlo, vrlo, vrlo ugodno i jako, ne znam kako rekao, mekano, mislim, za tokom dugog perioda jako je lagano nositi slušalice, ne stvaraju puno pritiska na glavu. I ovdje su, dok ih ukopćete u kompjuter, dobit ćete ovako fora dva zelena svjetla sa svake strane. Razer logo će ovako svijetliti i da, moj u biti setup je cijeli plavi. Miš mi je plavi, tipkovnica mi je plava, monitor mi je plav, dolje kućište mi je plavo, ima plave ventilatore na sebi. Samo su mi sad slušalice zelene, no nema veze. Razer je Razer, ovdje mi je monitor
21,5-inčni Samsung nešto i ovo je, možete vidjeti što moja kamera vidi u biti na mobitelu. No da, evo, tipkovnica stara godinu i nešto, no glavna atrakcija su slušalice nove i ovo su stare Meduza koje ću vjerojatno pokloniti prijatelju, a nove ću zadržati neko vrijeme. I da, eto, to je bilo to, ovaj unboxing i review Razer slušalica. Nadam se da vam se svidio, pogledajte još ostale unboxinge koje imam na kanalu, možda vam se svide, možda ne. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!